Bog tipa di se šta ima. Evo, malo mi je vruće jer imamo jednu feel good vijest za vas. Naime, stiže nam Sting ovog ljeta u Pulsku arenu i to nakon 20 godina. 26.7. je taj datum. Pa smo mi lijepo za sve vas osigurali karte. Dijelimo ih od sljedećeg tjedna, od utorka, svako jutro 2 komada. Odmah rješavate i poklon za Valentinovo. Zadatak je vrlo jednostavan. Tražimo od vas da nam izrecitirate jednu strofu ili refren od Stingove stvari koju ćemo mi zadati dan prije. Pa kako to sve treba zvučati, najbolje da nam demonstrira naš stingerski Shakespeare, Philip Hunt. Svaki tvoj udah, svaki tvoj pokret, svaka prekinuta veza, svaki korak koji napraviš, ja ću te gledati. Svakog dana, svake riječi, svake igrice koju odigraš, svake noći koju prespavaš, ja ću te gledati. Pa zar ne vidiš? Ti pripadaš meni. O, kako moje srce boli sa svakim tvojim korakom. 0800 33 55.